Evo, stvarno je vjetar, vjetar dana koliko maglušno je oblačnih, oblačnih dana, ovaj. Posljednja tri uspona su bile sa oblačnom, nesmišno kišom, a je stvarno lijep dan, nije za biciklizam, olun je vjetar, ali za prlinu je dušu da vidimo brzi hod, na sam izazov sunca sam krenuo, dan je fenomenalan. Temperatura, malo je prohladno, ali pravo je za kretanje.